Malo koja biljka u dvorištu privlači toliko pažnje kao hortenzija ili hadžibek, ali kada dođe vrijeme za rezidbu nastaje prava nedoumica. Često ćete čuti da jedne smiju da se režu, a druge ne, da cvjetaju na starim ili novim granama, ali rijetko ko će vam objasniti kako da vi sami prepoznate koju hortenziju imate u svom dvorištu. A upravo je to najvažnije, prvo je treba znati razlikovati pa tek onda uzeti makaze u ruke, jer upravo od vrste zavisi način rezidbe. Neke cvjetaju na starom, neke na novom drvetu. Najčešće u našim dvorištima rastu one hortenzije sa okruglim cvjetovima, plave, roze ili bijele boje. One obično rastu od 60 cm do 1,20 m, međutim uz povoljne uslove mogu narasti do 1,5 metra. List im je širok sa blagim zupcima po ivici, a grane izlaze gusto iz zemlje i formiraju zbijen grb. Ove hortenzije cvjetaju na starom drvetu, što znači da se cvjetni pupoljci formiraju već krajem ljeta i tokom jeseni na prošlogodišnjim granama i prezime na njima. Ako sada, već krajem zime ili početkom proljeća na vrhovima tih prošlogodišnjih grana vidite krupne zaobljene pupove, to znači da je cvijet već formiran i da će se otvoriti upravo iz tog vrha. Takvu hortenziju ne smijete skraćivati odozgo jer biste osjekli cvijet prije nego što procvjeta. Kod nje se uklanjaju samo suhe i oštećene grane, a po potrebi se može izvaditi poneka najstarija grana iz same baze čisto da se grm prorijedi. Naravno, uvijek se mogu ukloniti grane koje strše puno u stranu ili leže na zemlji. Drugu grupu hortenzija prepoznaćete po cvijetu koji nije okrugao nego izdužen u obliku kupe. One su obično više, mogu narasti preko 1,5 m, a list im je nešto užiji. Ove hortenzije ne formiraju cvijet unaprijed na starim granama, one cvjetaju na mladim izbojima koji izrastu tek u proljeće, odnosno na novom drvetu. Zato se takve hortenzije slobodno rezuju krajem zime ili vrlo rano u proljeće i to dosta jače. Što ih više skratite, to će imati snažnije nove izbojke i krupnije cvjetove. Ako sada pogledate njihove grane, nećete vidjeti velike cvjetne pupove na vrhovima, nego samo sitne lisne pupoljke. Važno je napomenuti da postoji savremene takozvane remotantne sorte krupnolisnih hortenzija koje mogu cvjetati na starom i na novom drvetu. Kod takvih sorti rezidba treba biti umjerena i pažljiva, jer biljka ima sposobnost da formira cvjetove i na prošlogodišnjim i na novim izbojcima. Dakle, najjednostavnije pravilo koje možete zapamtiti jeste sljedeće. Ako sada na vrhovima prošlogodišnjih grana vidite već formirane krupne pupove, a riječ je o hortenziji koja cvjeta na starom drvetu, tu hortenziju ne skraćujte. Ako na vrhovima nema takvih pupova i ako cvijet bude izdužen poput kupe, možete je slobodno rezati u proljeće jer će cvjetati na novim mladim granama. Prije svake rezidbe pogledajte biljku i zapitajte se gdje će se pojaviti cvijet. Ako je već spreman na vrhu grane, nemojte ga dirati. Ako će tek izrasti na novim mladim granama, tada rezidbom zapravo pomažete biljci da bude snažnija i ljepša. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!